pre zanimljiva tema. Nastavljamo ovaj ciklus o takozvanom posljednje stvari i govorio sam o smrti. Iskreno nisam znao da se može toliko govoriti o smrti. I samo bi naglasio, odnosno ponovio dvije stvari o smrti. Pogotovo vi koji niste bili ili vi koji ste zaboravili. Dvije stvari, ok, ima nešto sigurno da se bojimo smrt, apsolutno. Dakle, ja sjećam kad sam prvi put vidio leš, odnosno mrtvu osobu, ne znam kako, evo, leš, pa da. Ja sam bio premlad za to i umrla je mama od mog prijatelja školskog, tako da je dosta mlada žena, možda sam bio treći, četvrti razred i pojma nemam, ne znam zašto je taj lijez bio otvoren. Ne znam zašto je to tak bilo, ali ja kao djeca sam to vidio, mene to bilo strašno. I dovoljno je vidjeti i znati da to nije ista osoba. To, mislim, je i nije. I to je dosta strašno. I kogod je bio prisut, mislim, način kako mi reagiramo na smrt, evo, bojimo se toga. Zato što pojma nemamo šta stoji iza toga. Mislim, ja vjerujem da ima i govorit ću o tome sada. Ali svakako je to jedna nepoznanica i zato se bojimo. Mogu samo misliti kako je traumatično kad se dijete rodi. Zato dijete vrišti kad izađe ono, i plače. Bogu hvala, mi se toga ne sjećamo. Ali ja mislim da je to jednako traumatično. Pa i zato mi govorimo da je za nas kršćane smrt jedno novorođenje. I ono prvo što sam htio ponoviti o smrti jest da zbog Isusa Krista smrt je preobražena. Smrt je preobražena. To znači, koliko god poprima jedno značenje, a to je kraj, Isus je to pretvorio u jedan početak. Evo ga. To nekako upamtite, vjerom prihvatite. Zato mi u crkvi slavimo ne rođendan svece, mi slavimo dan kad su se rodili za nebo. Okay? Danas slavimo svetog Klementa, jer na današnjem danu rimski car je zavezio mlinski kamen oko njegove noge i bacio ga u more. Okay? Ponovno je rođen danas za nebo. Mi to slavimo. Evo, slavimo to. Dakle, pošto je Isus, Bog, druga božanska osoba, uzeo ljudsko tijelo i bio čovjek, Bogo čovjek, on je umro i on je uskrsno, to znači on je pretvorio smrt u vrata. Sada, to je zanimljivo zato što smrt ne dolazi od Boga i Bog nije to zamislio i to je posljedica grijeha. I sad, i to je đavolija izmišljotina da bi on nas zadobio. I Bog kao da mu govori, dobro, aha, smrt, evo, sad ću ja od tvog najgroznije oružje koje ti imaš, sad ću ja to koristiti protiv tebe. Inače, u pravila ratovanje, najbolje kad otmeš oružje od neprijatelja. Vi ste mladi, vi se ne sjećate, a ja se sjećam kad smo mi prvu kasarnu preuzeli od JNA i Varaždin. To je bilo ogromno. Uzimamo njihove tenkove, topove i pucamo po njima. Okay? Prosite, ja znam kao svećenik to. Okay. Prosite, okay. Off the record. Okay. Mislim, ali to je pravilo u ratovanju. Jednostavno, u ratu idealno bi bilo da otmeš oružje i koristiš isto oružje protiv neprijatelja. I to je Bog napravio. Smrt i pretvorio ga u, čak ovo drugo što ću reći, u blagoslov. Nevjerojatno. Imamo već jednu prasliku u Starom Zavjetu gdje zmije su počeli izgristi ove Izraelce koji su bili nevjerni i to su ljutice neke, ono, otrovnice bile i ljudi su umirali i onda Mojsije vapio Jahvi i Jahvi kaže, okej, napravi jednu mjedenu zmiju, to znači lik zmije, i neka ljudi gledaju. Mislim, zamislite kontradikciju, paradoks. Zmija te grize i sad ti moraš s vjerom gledati u tu istu zmiju i nadat se da će te Bog ozdraviti preko zmije. Mislim, to je nevjerojatno. Zato farmaceutu još dan dana, čini mi se, koriste simbol zmije, ono, kako se savija i tako. Ako niste znali. Križ. Evo ga. Ovo je bio instrument terora
i mučenja i mi smo to pretvorili u simbol pobjede. Evo ga. Dakle, ono prvo što bi ponovio, smrt je po Kristu preobraženo. Zato čak možemo govoriti o pozitivnom smislu smrti. Zato su mnogi sveci, kad su umirali, imali su lijepe riječi, nisu se bojali, imali su nadu. Neki, možda za neke, kad čitaš taj tekst, pretjeruju prvi crkveni oci, najmije jače Ignacij Antiohijski. Ima 7 pisama njegovih iz prvog stoljeća, drugog stoljeća sačuvana i on je osuđen na smrt. I onda on ima neku vezu, da razgovaraju sa carom i on kaže, nemoj slučajno, ja želim da me lav pojede. Mi kad to čitamo, mislim, onaj lik je. Ali nije. On je tako vjerovao da ide svom gospodinu. Pavao je imao dilemu, on čak u jednoj poslanici kaže, ja ne znam šta mi je bolje, da me muče, da mi ono režu, ubiju, kamenuju, ili da još ovdje ostanem živ i da trpim za Isusa, ili da me ubiju i da idem Isusu. I Pavao je stvarno imao dilemu, koja kriza? Vi imate krizu subotom na večer, gdje ćemo ići? Ja? Hoću ići u Roko? Ili u H2, kako se H2O, ili kako se to druge klubovi zovu, nemam pojma. Koja kriza, čovječe. Pavao imao krizu, nije znao šta je bolje, trpiti ili da te ubiju odman. Ali oni to ozbiljno govore. Mislim, to, mi možda mislimo da su pretjerali, ali ne. Ozbiljno to govori. Još jedna stvar, zadnja stvar, pa ću novom temom. Krštenje. Ok, gledajte. U jednom tekstu, u Svetom pismu, Pavao kaže, s Kristom sam razapet. A fore o tome što on nikad nije bio razapet. Njega su kamerovali, bacili ga niz trovalije, njega su bičovali i na kraju smo odrubili glavu. Možete ići tamo u Baziliku San Paolo fuori di muri, to je izvan zidina rimski, tamo su Pavla odrezali mu glavu i kažu da mu je glava 3 puta skočila. I tako, tamo su 3 izvora. Tako kažu. Ja? A tamo je njegov grob. Ali nisu ga razapeli. Ali on kaže, prošlost, s Kristom sam razapet. To znači da su ga razapeli. Mislim, to je čudno. Na što Pavao tu cilja? Kad kaže, s Kristom sam razapet. Na krštenje. Ako pažljivo slušate svećenika, dok svećenik krsti dijete, vrlo čudno, fore tome što niko ne sluša. Okay? To bi mog... Ja znam, niko ne sluša, ja sam ti jednom prvi smrtni slučaj što sam imao neka tu u Hrgovići, sjećam se prije 40 godina, tu sam bio kapelan i ono obnoć, župnik me budi, Damir, ja sam preumor, aj molim ti neka bakica umire. I ja sam skočio, uzeo obrednik za krštenje sam uzeo. Ja se pojavim pred njem, već se počela hlad. I ja, ono, obrednik za krštenje, ovi plaću, ja krenem čitat, niko mene ne sluša. Niko ne sluša. Dijete, krst vas, Isus vas je krstio, novo rođenje, novo stvori, tako ono, niko ne sluša, ja škropim, samo ovako. Ja sam skužio, kad škropiš to više, ljudima je to dramatičnije, ok? Ja samo ovako, ono, svi se križaju, ovako križaju se, tako. Jednom od glave krenem, ono, od noge krenem, tako. Fora je u tome što ja sam stvarno uzeo krivi obrednik i nevjerovatno kako su molitveni obrasci slični. Nevjerovatno. Na kraj krajeva obred sporoda počinje sa škropljanjem vode. Da se sjetimo krštenje. Ok, na dan krštenje čak piše da na dan krštenje ti si umro. Okay. Sakramentalno i duhovno si umro. Stari čovjek je umro, a novi čovjek se rodio. A ono što se događa tjelesnom smrću je samo nastavak ono što je započeto obredno u krštenju. Evo, zato kršćani, sveti Pavao je to skužio. Dakle, na dan krštenja ti si umro, ti si uronjen, mi poljevamo, ali uglavnom baptizen znači uranjati. Na dan krštenja ti si uronjen u otajstvo Isusa Krista, a Isus
je umro pa uskrsnuo. To znači to je jedno umiranje, a svršetak toga je buđenje, odnosno uskrsnuće. Okay. I tako su prvi kršćani gledali na krštenje. Meni je to dosta dramatično. Mislim, duhovno šta se događa na dan krštenja djetetu. I ti si inkorporiran u tijelo Kristovo. Okay. Ovo su ogromna otajstva. Ja to teško mogu vama objasniti, ali u duhovnom svijetu ti si duhovno ucijepljen, ti si inkorporiran, ti postaneš dio Isusovog tijela, ti si ud Kristov. Čak u jednom dijelu obre, ja kažem djetetu, Ante, ud si Krista postao. I tako, to je jedna molitva, obrazac jedan. Ja? Ok, to je jedno umiranje. Okay, samo sam htio vama reći da s ovim stvarima, da je Isus potpuno preobrazio smrt. Zašto? Jer je on došao, umro, a mi, ako smo inkorporirani u njegovo tijelo, mi prolazimo sve što Isus prolazi i usput rečeno, Isus je zemaljski umro i mi moramo umriti. Ali mi se više ne bojimo, zato što preko njegove zemaljske smrti on je pobjedio smrt i uskrsnuo. Zato smrt za nas ima drugo značenje. Ok, toliko o smrću. Toliko o tome. Samo bi naglasio, sada počnemo drugi dio, sud. Ok, kao uvod u ovu temu i kao zaključak u ovu temu koju smo imali smrću, ljudi, to je najvažniji trenutak tvog života. Ok, pusti ti vjenčanja, pusti promociju, pusti sve ovo. Smrt. Ok, budi spreman. Znate kako naš narod kaže, ono, umro neko, o, blago njemu, umro u snu mirno. Ne daj Bože. Ne da Bog da umrem u snu. Ne daj Bože da me srce strefne negdje, ono. Još ne daj Bože da poginem. Mislim, ja bi volio malo pripreme. Ne puno. Barem malo. Mislim, razmišljajte malo o tome. Sad ću govoriti o sudu. I ti ćeš stati pred Isusom, ti ideš na sud. Ono, ne da Bog doći ne pripreme na taj sud. Ok, zato... Nemojmo pasti u te formu. I znate šta, nemojte navuć. Ja ne znam, bil to bilo prokletstvo, ali joj, gospodine, samo daj da umrem u snu. Pazi što zaželiš. Ok, riječi su moćne. Postoji djelotvorne riječi. Ok, to je druga tema. Ok, djelotvorne riječi. Ljudi mogu sebe proklinjati, znate. Onda je koliko sam slučajima, djevojke pogotovo kao 15-16 godina razočara se ljubav, neću se nikad udat, nikad neću, nikad, i više, nikad, eto je 35, to je pita se zašto nije udala. Ja sam imam nekoliko slučajeva, ja pitam, jesi ti ikad ono dalo zavjet ili običanje da neće se udat? O, joj, bili smo frendice, kao mi smo se zavjetovali da nećemo nikad udat, kao, ja, zavjetovali ste se, ha, vidim da je to uspješno prošlo, taj tvoj zavjet, okej. Okay. Ok, pazite što govorite. Zato mi molimo u svakoj molitvi Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti. Sveti Josip je zaštitnik za sretnu smrt. Ok, spremni budite, bdite. Čitanja zadnje vrijeme samo o tome govore. Spremnost na smrt. Ako je to vama teško, zato što ste mladi, ja znam kako je to, jer ja nikad, ja ne znam, je to ono sa 40-im, kad sam ušao 40-im, čovječ, ja sam počeo da razmišljam o smrti. Katastrofa. Ne katastrofa, ali možda je to faza u životu. Ja, kad sam 20, kakva smrt. A sada u zadnje vrijeme, bome, svako malo, ono, gledam svoj sprod, viš šta je ono buka. Ko je ono dužo govori? I tako, ja. Pa je, mama, vrtiš film, znaš, to je zanimljivo. Uglavnom, treba biti spreman. Treba biti spreman. I molite se za milost, da budeš spreman za to. Gospodine, daj mi milost da budem spreman za smrt. Tako treba moliti. Ok, ovako. Što nam se dogodi nakon smrti? Prvo ću vam reći šta se neće dogoditi. Neće se dogoditi to da ćeš nestati, da će Bog uništiti dušu i da je gotovo. Ok, mi to ne vjerujem, ja to ne vjerujem. Ok. Dakle, to neće se pretvoriti u neki duh, u neki anđel, to isto neće se dogoditi. I vjeruj mi, neće se preseliti u drugo tijelo. Ok, reinkarnacija, veliki ne. Ok, ne. Ok, to se neće dogoditi. Ok, šta će se dogoditi? Ideš na sud.
Ok, mi vjerujemo da u trenutku smrti, sad, jako mi je teško govoriti o ovome u ljudskim kategorijama, zato što tamo nema ni vremena ni prostora. Ok, pa ja kažem u trenutku, ok, već sam fulo, ok, nema prostora i vremena. To je za nas jako teško shvatiti. Jako teško. Uglavnom, ja moram pričati u ljudskim kategorijama, nema druge. Uglavnom, u trenutku smrti, u onaj trenutak kad tvoja duša se odijeli od tijela, ja to vjerujem, jer to je objavljeno, to je u katekizmu, ja to čvrsto vjerujem, to je drevni nauk naše crkve, da tvoja duša će u tom trenutku stati pred Bogom i to je individualni sud, zato tema večerašnja nije posljednji sud, nego pojedinačni sud. Ti i Isus. Samo ti i Isus. Samo će stati jedan na drugom, ovako. Tisno sud. Okay? I nemojmo ovo miješati sa općim sudem, to će biti tema za jedno 3 tjedna. Kad bude riječ o uskrsnuću tijela. Jer postoji takozvani opći sud gdje ćemo svi doći na taj sud. Bit će veselo. Svi ćemo doći. Okay? Ovdje samo ti i Isus. Okay? To je pojedinačni sud. Ok. Govorit ću vam o naravi tog suda, ali prije nego što o tome govorim, želim vam biblijski utemeljiti cijeli taj pojam sud. Jer ako je ova generacija, vaša, moja, naša, naš naraštaj, išta izgubio pojam, a to jest, mi mislimo da možemo raditi što želimo. Mislimo da možemo raditi što hoćemo. I još gore, nikad kao zadnjih 15-20 godina nismo čuli stvari. Nemoj me osuđivati. Nemoj me osuđivati. Ok? To. Vi vidite mail koji ja dobivam. Ok, gledajte. Morate znati, kad crkva nešto kaže, crkva ne osuđuje nikoga, niti ja ikoga osuđujem, Bog će tebi suditi i meni. Ok? Međutim, pomoću objave koju imamo iz Svetog pisma, iz tradicije i riječi Isusa Krista, Bog je postavio stvari koje su dobre i odredio nam što je zlo. I kad crkva kaže, ono, nemoj psovat, nemoj kras, nemoj pobaci svoje dijete, nemoj činiti to, to i to, ja tebe ne osuđujem. Bog će ti sudit. Ja ti samo ukazujem što je objavljeno. I kriteriji po kojima ćemo biti suđeni. Samo to, ništa drugo. Jer čim ja upirem prst u grijeh, grešni kaže, nemoj me osuđivati. Ma nisam te osuđivao, brate. Bog će ti suditi. Ja ti samo kažem po kojim kriterijima će on suditi. I ako nastaviš ovo rad, ne bi ti bio koži. Ali ja tebe neću suditi. Ja ne mogu tebe suditi. Kako ću ti suditi? Evo, to je jako važno da upamtite. Crkva je kao majka. Okay, kad god čujete neki biskup ili papa, ili pa ja kad govorim u ime crkve, kad govorim nauk crkve, sjetite se svoje mame. Okay? Mame znaju biti dosadne. Okay? Mame znaju ponavljati stvari stalno. Moja mater to uvijek. Moja mama me zove redovito nedjeljom na večer. Uvijek je ista tema. Okay? Ja mislim da sam to vam govorio. Pazi, s kim hodaš, najnovije, boje se za moj život, pa pazi da te neko ne dočeka. Okay. To je kao sad najnovija. Pazi da te ne... I pazi da ti niko ne stavi nešto u piće. I također, mama je uvjerena, pazi da ti jedna ne podvali. Šta god ona misla po time. Okay. Okay, moja mama ima fobiju da će neka ženska me... Ne, kaže ovako, pazi da te žensko ne prevari. Evo ga. Moli mama... Pa žene znaju prevariti. Tako da uvijek žena kriva, ok? I se sjećate, ma vi ste mladi, bio je onaj davno, ne znam kad je to bilo, to je ogromna afera, neću ni reći njeno ime, jedna naša poznata pjevačica imala svoj home video, ok? I izišlo je to i tako. A taj koji je to napravio dolje od ozdo, ja sjećam moja baka, kako ga je prevarila? Rekao baka, mislim, nemoj ga žali bako. Uglavnom, ok, dakle, ok, moramo shvatiti
da u Svetom pismu, odmah od starta, stvari su jasne. Ako radiš ovo, bit ćeš kažnjen, ako radiš ovo, bit ćeš nagrađen. To je biblijski pojam. To je u Bibliji. Odman, postanak 2.17, kaže, sa stabla spoznaje dobra i zla da nisi jeo u onaj dan u koji s njega okusiš, za cijelo ćeš umrijeti. Vrlo jasno, ako ovo nabrojiš, umrijećeš. Vrlo jasno. E, i gledajte, ja sam samo uzeo jedan tekst iz Starog Zavjeta. Kad bi ja sad išao dalje preko Levitskog zakona, ponovljeni zakon, mi bi bili cijeli noć ovdje. Samo jedan tekst sam uzeo i to prvi, postanak 2.17. Cijela Biblija daje upute. Nemoj to raditi. Ili ako želiš blagoslov, čini to. Na kraju krajeva imamo 10 Božji zapovjed. Ok, to je dakle jedan biblijski pojam za koji 21. stoljeće je zaboravilo. Mi smo si uzeli pravo da možemo raditi što hoćemo i ne trpimo kad nam neko kaže da je ovo dobro, a ovo je zlo. I čim neko to kaže, pogotovo katolička crkva, nemoj me osuđivati. Ok, mislim, meni se povraća kad to čujem. Nećete sud, ne mogu te suditi. Bog će ti suditi. I to je njegova riječ. Ok. Dakle, to je u Svetom pismu. Možda najbolji prikaz života iza smrti u Svetom pismu je iz knjige Mudrosti. Samo sam još jedan taj primjer, pa idemo, prelazimo u Novi Zavjet. A to se često čita na sprovodu, jel? Kaže ovako, i vrlo jasno, a duše su pravednika u ruci Božjoj i njih se ne dotiče muka nikakva. Dakle, onaj koji je pravedan, dobit će nagradu. A na kraju kaže, a bezbožnici će zbog svojih misli biti primjerana kažnjeni, jer su prezreli pravednike i otpali od Gospodina. Vrlo jasno. Okay. Ima stotine i stotine još primjera takvih. Dakle, vrlo je biblijski utemeljen pojam o sudu. Vrlo, vrlo jasno. Dakle, ništa nije tako jasno kao to u Svetom pismu. Okay. Kad pređemo u Novi Zavjet, Pavao je to znao, on kaže, ne varajte se. Bog se ne da izrugivati. Što tko sije, to će i žeti. Okay. Imamo Hebreji 9. Hebreji 9, poslanica Hebrejima 9 je možda najbolji primjer za taj pojam pojedinačni sud. Okay? Jer u Bibliji ćeš naći sliku općeg suda i pojedinačni. A poslanica Hebrejima 9 kaže ovako. I kao što je ljudima jednom umrijeti, a potom na sud, okay, vrlo jasno u Svetom pismu, tako i Krist. Okay. Što će biti, koji je sadržaj suda? Okay, koji je opet iz Biblije. Ako ste primijetili, sve vučem iz Svetog pisma. Sad gledajte, ja sam primijetio u zadnje vrijeme, mnogi ljudi ismijavaju Bibliju. Izvlače stvari iz konteksta, iz Starog Zavjeta. Znate što ću vam reći? Vi morate napraviti odluku. Ako ste kršćani, ako ste katolici, hoćete li prihvatiti riječ Božju? Ja u zadnje vrijeme imam takvu osjetljivost prema riječ Božju, zato što toliko, jer to je jedini izvor za koji mi znamo za Božju objavu i tamo jasno kaže, ko živi po mojoj riječi imat će život vječni. Ja bih vam svima savjetovao da se držite Sveto pismo i ispravno tumačenje Svetog pisma. Biblija dolazi pod napadom, jako. Ljudi ismijavaju Bibliju, jako, jako. To je za mene veći razlog da se držim njegove riječi. Ja sam neki dan napravio status na Facebooku i za Kris Kralj. Ja sam napisao, važnije mi je jedan zarez u Bibliji nego cijeli ustav i sve zakone civilne koje postoje. I ja se toga držim. Meni je zarez važniji u Bibliji. Jedan zarez nego sav ustav. Sve ustave, sve zakone. Kako ne? Kako ne? Ok, koji je sadržaj? Prvo, misli, piše ovdje 1. Korinčanima 4.5. Zato ne sudite ništa prije vremena dok ne dođe Gospodin koji će iznijeti na vidjelo što je sakriveno u tami i razotkriti nakane srdaca. Misli. Nadalje, riječi. Matej 12.36, ovo su riječi Isusa Krista. A kažem vam, za svaku bezrazložnu riječ koju ljudi reknu, dat će račun na dan sudnji riječi. Okej? Okay. I djela, naravno, 2. Korinčima 5.10.
Jer svima nam se pojaviti pred sudištem Kristovim da svaki dobije što je kroz tijelo zaradio, bilo dobro, bilo zlo. Ok, dakle, polagat ćeš račun za tvoje misli, za riječi i za djela. Evo, to je jasno. I prva crkva je to znala. Imamo primjer djela apostolskih 17 i kaže, i ne obazirujući se na vremena neznanja, nauka sada, nutka sada Bog ljude da se svi i posvuda obrate jer ustanovi dan u koji će suditi svijetu po pravdi. Ok. Dakle, sveti Pavao je rekao da ćemo svi se pojaviti na tom pojedinačnom sudu. Ok, na tom pojedinačnom sudu. Ima toliko još primjera. Ok, nekoliko sitnica. Ok, u tom trenutku nema više kajanja. Ok, u času smrti, odnosno u času smrti ima, nego nakon smrti, kad se duša odijeli od tijela. I znate kad neko dođe na sud, na civilnom sudu i skuži da je to ono, i šta će? On se pokaje. On priznaje. Neko će priznat na sud. Neko neće, neko hoće, ali to su olakotne okolnosti. Okay? To znači, ako dođeš na sud i kriv si i kažeš, evo, ja sam to napravio, udario sam auto tamo Macanovićeva i Hrgovići, pričao sam na mobitel i udario sam u traga i išao sam na taj sud, dobro sam lupnio lika, auto njegovo i tako, i mora sam ići na sud i došao sam tamo. Mislim, ja sam vrlo jasno šta je bilo. Ja sam kriv. I zanimljivo, likovi prije mene, svi se bore. I ono, sutkinja oborila svako. Ja došao, gledajte, ja njoj kažem, gospođo, najgora situacija, pita mene šta je bilo. Ja kažem, najgora situacija, ko možeš zamisliti? Priča sam na mobitel, nisam gleda i udario sam lika. Kriv sam totalno i dajte mi kaznu. Ona kaže, svaka vam čast. Kaže, platite, naravno, moram platiti, ali nikakvi bodova, nikakve kad, ništa. Ja rekao, super, ok, to neće biti na posljednom sudu. Ja sam, vi sad očekujete, yes, ok, ne. Toga nema. Katekizam 393, nema kajanje za ljude nakon smrti. Ok. Znate što ću vam reći? Ja sam svjesno, ovo je jako teška tema i malo svećenika voli ovo govoriti. Ali ja vam ovo moram reći. Ja osjetim zamor, težinu sad ovdje. Sinoć je bilo još gore na Savi. Ljudi kod da su pokisli. Sam gledaju. Ok. Ali ljudi, znate što ću reći? Ovo je radosna vijest. Ovo je radosna vijest. Koliko god to čudno zvuči, mi moramo ovo znati. Nema kajanje nakon smrti. To je ne... A znate zašto? Jer postoji pravda. Razmišljajte to tako. Toliko zla ima u svijetu. Toliko zla ima u svijetu. Da nema posljednog suda, pa ovaj svijet bi bilo katastrofa. Pa upravo to, budući da smo uklonili cijeli pojam posljednog suda i Boga, ljudi rade što hoće. I kako god ljudi kažu da smo mi tako napredovali, ja bih rekao da mi nismo toliko nazadovali kao u 20. i 21. stoljeću, jer smo se odrekli pojam Boga i posljednog suda. A kad toga nema, radi što hoćeš. Pa da, Blaise Pascal je rekao da nema Boga, treba ga izmisliti. Zamisli svijet ovaj bez one konačne pravde. Zato je ovo radosna vijest. Nema kajanje nakon smrti, čovječ. Nema ga. Ok. Ima jedan članak, samo dva članka u katekizmu u ovoj temi. Sad ću jedan pročitati djelomično. 1.0.2.1. Joj, kako bi volio da imate taj tekst pred sobom da možete pratiti. Dobro. 1.0.1021. Kaže, novi zavjet govori o sudu poglavito gledom na konačni susret s Kristom. To znači doći bi susret s Kristom, to sam već rekao. O njegovu drugom dolasku, ali u više navrata potvrđuje također neposrednu nagradu ili kaznu nakon smrti, koja će biti dodijeljena svakome prema njegovim djelima i njegovoj vjeri. Ok, kad kažem djelima, unutar djela imamo misli, riječi i djela koje činiš rukama, jel? Dakle, vjera i djela. Kad kažem djela, to znači tvoja ponašanje,
A kažem, vjera, tvoj odnos prema Bogu. I zato ja ne volim kad čujem, kad neko kaže, nije bitno da ti ovo, ono, vjera, crkva, bitno da si ti dobar. Gdje to piše? Gdje to piše? To nije istina. Smo pozvani klanjati se Isusu. Isus koliko puta kaže, ko vjeruje u mene? Mislim, točka. On ne dijeli to od dijela, naravno. I ja ne mislim samo na nominalnu vjeru. Okay? To je sad druga tema, šta znači vjerovati i tako dalje. Ali to je vrlo jasno. Mislim, to je vrlo jasno. Sve to pismo, mislim, nevjerojatno kako ljudi stavljaju riječ na usta Isusovi. Ali ovo su riječi Božje, jel? Ok. I onda, zanimljivo, katekizam, ona nas upućuje na jednu prispodobu. A to je prispodoba siromašnom Lazaru. Pa ja ću uzeti to kao polazna točka da vidimo što znači život iza smrti, jer katekizam nas upućuje na to. Pa sam uzeo, mislim, ne ja, nego katekizam ga je uzeo, ja sam ga samo, ja ću ga prenijeti vama. Lazar i bogataš. Svi znamo tu priču. Bogataš je bio vrlo bogat, puno je jeo, imao je veliku kuću, vilu, šta ja znam, i Lazar je bio siromah, prosjak, ležio je kod ulaza njegove kuće, ovaj ga nije ni vidio. I svaki dan prelazio preko njega, ništa. Nije mu dao ništa, ali zanimljivo, nije mu činio zlo. Ne piše nigdje da ga je nogom šutno, ne piše nigdje da je bogataš kriv zato što je on prosjak, nigdje to ne piše. Ok? Propust. Bićemo suđeni po propustu. Također, još jednu lekciju koju imamo od Lazara, a to jest da je konačno. Nema povratka. Dakle, ono tamo što bude je konačno. I nema kajanje, zato što vidimo nema prelaza. Znate ono kada onaj bogataš kaže, ej, reci, i nema utjehe. Reci Lazaru dostavi svoj prst u vodu da meni sam ublaži. Nema toga. Okay. Dakle, ono drugo mjesto je mjesta muke, a ovo je mjesto radosti. Ovo je vječno, vječna kazna, vječna nagrada. Okay. Imajte na umu da prispodobe su kao prozori kroz koje mi gledamo duhovne istine. Isus je izgovorio ove prispodobe da bismo mi nešto naučili o duhovnom svijetu i svaka ikona služi kao jedna ikona. Prispodobe služe kao ikone da sagledamo i vidimo duhovni svijet. I na temelju ove prispodobe vidimo da je sve što se dogodi nakon smrti, to je konačno, da nema kajanje iza toga, jel? Nema prijelaza od jednog stanja u drugo. Međutim, Isus koji je bio Židov, uzima židovski nauk, što naše kršćanstvo ne isključuje njihov nauk. Naime, Židovi su vjerovali, a izgleda Isus to vjerovao čim on to govori, da u ono vrijeme, do njegovog uskrsnuće, nebeska vrata su bila zatvorena, a također pakao je bio zatvoren, ali je postao ono što mi zovemo podzemlje ili grčka, hebrejska riječ je Sheol. Sheol. Sad, ovo sve zvuči kao neka bajka vama, međutim, ja ovo duboko vjerujem zato što je ovo Isus rekao. Ok, ovo je Isus rekao. Postao taj Sheol. Ne samo Isus, ako čitamo Talmud i izvan biblijske izvore židovske, oni ovo sve potvrđuju. Ok, dakle, to znači da Isus je bio jako dobar Židov. Jako dobar Židov je bio. I ovo se ne kosi s našim naukom. To znači, bio je taj Sheol podzemlje, ali to podzemlje kao da je bilo podijeljeno u dvije komore, kao jedna strana i druga strana. I nije bilo prijelaza. I izgleda da ovi su iščekivali opravdanje svoje i ulazak u nebo, a to će zagoditi tek sa Isusom uskrsnuću, uzašašću u nebo, a ovi su iščekivali izvršavanje vječne kazne Sheol. I zato mi kažemo i prva Petrova i apostolsko vjerovanje uskrsno i sišao nad pakao. Međutim, to je krivi prijevod. Sišao je u Sheol. Zašto su naši to preveli tako, ne znam. Čak katekizam priznaje da smo mi, crkveni oci, su to krivo preveli u drugom, trećem stoljeću. Čak katekizam to kaže. Ako čitate katekizam o tom dijelu sišao nad pakao, oni odmah kažu krivi prijevod. Bilo bi dobro da papa to promijeni, taj prijevod. Okay. Isus nije imao šta raditi u paklu. Isus je sišao u Sheol.
I šta je radio Šeol? Sve pravednike je izvuko. Prvi koji je izvuko, ja mislim, bio Adam. Mi mislimo da je Adam bio loš. Zapravo nije bio loš, on je samo jednom sagriješio. Koliko sam puta ja sagriješio? Do duše, on je gadno sagriješio. On je bio pravednik. Čak i, znate kad je njegov blagdan? Njegov je blagdan 24.12. Adam i Eva, blagdan Adam i Eva, u stari rimski kalendar. Jel? To znači, Isus je sišao, kako kaže u prvoj Petrovi, da propovjeda mrtvima. I šta je on radio? Izbavio je sve pravednike, Abraham, sve njih, Mojsije, sve njih izvuko je i otvorio rajska vrata. I oni su ušli u nebo. A ovi drugi, i vrata paklena su otvorena. Prokleti su ušli u paklo. Evo, to je taj nauk što nam zapravo ova prispodoba govori. Još nešto zanimljivo, vrlo zanimljivo. Kaže, ne piše samo da je ovaj Lazar bio u tom stanju kod Abrahama, nego u Abrahamovo krilo. Ok, ovo je jako važno. Druga riječ za krilo je srce. To znači, ovaj siromak je bio inkorporiran u Abrahamovo tijelo. Zašto je ovo važno? Zato što na dan krštenje ti si inkorporiran u Isusovo tijelo. A kad uđemo u nebo, bit će jedno tijelo, bit ćemo svi dio Isusovog tijela. Ovo je sad jako ružno što ću reći, ovo stvarno ne volim reći, ali navodno, pa ne navodno, nego mi to vjerujemo. I oni koji umru u prokletstvo, oni će biti inkorporirani u Luciferovo, odnosno Sotonino tijelo. To, mislim, ja kad mislim na to, to je tako, Bože, sačuvaj. A to je to. Dakle, bio je u Abrahamovo krilo, u njegovo srce. Kao što smo mi ucijepljeni u Isusovo srce, odnosno Isusovo tijelo na dan krštenje, i dok smo živi bi trebali ostati tako. Ono što nas odvaja od Isusovog tijela, šta je? Smrtni grijeh. Znaš što zove smrtni grijeh? Jesi odijeljen od Boga, on je izvor života. Jel? Ok, toliko o tom. I još nešto zanimljivo. Kad Isus izgovara prispodobe, on uvijek koristi nepoznate ljude. Bila su dva brata, mlađi sin, stari sin, bio neki pastir, bio neka žena, bio neki gospodar. Ovdje imamo ime, Lazar. Jedina prispodoba koja daje ime osobi. Zašto? Jel slučajno možda da je Isus oživio jednog Lazara? Neki bibličari smatraju da Lazar, kad ga Isus oživio, kad su sjeli onak popit kavu zajedno, Lazar je rekao, hej Isuse, znaš šta sam vidio? Bio sam u Abrahamovo krilo. I vidio sam onu muku, a vidio sam ovu radost koju mi iščekujemo. Je li slučajno da jedina prispodoba koja nosi ime je upravo Lazar? Svugdje drugdje ti se radi o nekom čovjeku, neki mlađi, neki stariji, neka žena, neki pastir. Ovdje Lazar. A znamo da je Isus uskrsnuo Lazara. Vrlo, vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Ok. Ok. Ovo je najzanimljivije pitanje. Kako Krist sudi? Ok, ja sam kao dijete mislio, onak, pa ne kao dijete, sve do nedavno. Ono, ja tamo stojim, ja stojim pred Isusom, i onda Isus kaže, Mihajle, Gabriel, Rafael, dođite ovamo. Majko, dođe ovamo. Don Bosko, i ti dođe ovamo. Alojze Stepina, si ti dođi. Sveti Damaze, dođi svi vi koji znate Damira. Ovako, bili ste bliži. Ok, majko, koliko ono krunca je on molio? A onda Mihajl kaže, ali ono, koliko puta je on prepustio molt, koliko puta je on odbio nekoga? Koliko puta je rekao, ne mogu te ispojiti, ja sam umoran, imam posla, a Damir išao spavat umjesto. Ili koliko puta je on napravio to, ili ovo, ili ono. E, ona, ja gledam šta će biti. Ona, Marija je naša odvjetnica i ona kaže, ali čekaj, ali Marija je navodno je uvijek na našoj strani. Okay? I Marija kaže, ali meni je molio, ali je vapio moje ime i tako. I ona, Isus kaže, ok, odmor, moram ići sad vječat. Ok. Ja sam mislio da je to tako, ok. I da Isus se nječka, kao, a, dobro, šta si nam rekla mama? Ok, ne. To neće tako biti. Ok? Isus je sve znajući. Isus zna sve. Ok, ovo je možda najteži dio za razumjet i meni za objasniti. I moram priznat, evo,
ponizno ću to priznati, ja sam ovo potpuno shvatio tek jučer, kad sam spremao temu. A nisam nikad razmišljao ozbiljno o tome. Kako nas Krist sudi? Kako će to biti? Onda sam naišao na nekoliko paradokse, kontradikcije u Bibliji. Oprosti, ne postoji ni jedna kontradikcija u Bibliji, nego neke paradokse. Znate, Isus na reč, ko je prvi, bit će zadnji, ko je zadnji, bit će prvi, ako hoćeš živjeti, onda moraš umrijeti. Ono, dođe mi neka, čekam, ovo Isus, kako mogu biti prvi i zadnji? Kako mogu živjeti ako trebam umrijeti? Kako trebam umrijeti? Dakle, to su evanđelske paradokse koji su mogući kod Boga. Ovdje imamo još jedan paradoks. Ima na više mjesta gdje izričito piše da je Isus sudac. Izričito, ok? Naprimjer, u Matej 24 i 25, dva poglavlja, ono, stani pani, Isus je sudac. Neću ni izvući citate, ima ih previše. Dva cijela poglavlja. Idemo dalje. Ivan 5.22 kaže, otac doista ne sudi nikomu, sav je sud predao sinu. Ok, Isus je sudac. Ivan 9.39, Isus kaže, radi suda dođok na ovaj svijet. Isus kaže, radi suda. Da progledaju koji ne vide, a koji vide da oslijepe. Međutim, na drugim mjestima, Isus kaže, ja? Ne, ja nisam sudac. Ok, to je paradoks. To su čak neki ateisti kužili, kad ovo čitaju. Dakle, piše ovdje, kaže, Isus kaže, Ivan 8.15, ja ne sudim nikoga. Super. Ivan 12.47, i slušali tko je moj riječ, a ne čuvaj, ja ga ne sudim, ja ga ne sudim. I onda on kaže, ja nisam došao suditi svijetu, nego svijet spasiti. Zanimljivo. Dao sam vam dva citata gdje Isus sudi i dao sam nekoliko citata gdje Isus ne sudi. Ok, to sam jučer primijetio. Onda, ja trebam imati vjeronauku, onda sam rekao, šta ću ja ljudima reći večeras? Ok, međutim, Bogu hvala, majka crkva i sveto pismo na kraju ima rješenje. Ovo nije kontradikcija. Apsolutno nije. Je li Isus sudac? Itekako je sudac. Je li Isus nije sudac? Ne u onom smislu kako mi mislimo. Naime, ključ za razumijevanje zapravo je Ivanovo evanđelje. Kaže, Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga sina jednorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. I nadalje, tko vjeruje u njega ne osuđuje se, a tko ne vjeruje, već je osuđen što nije vjerovao u ime jedinorođenega Sina Božjega, a ovo je taj sud. Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost, jer djela bijahu zla. I još jedan tekst, pa ću vam to objasniti, vidim da se svi zbunjeni. Ivan 16.8-11 kaže, a kada on dođe, pokazat će svijetu što je grijeh, što li pravednost, a što osuda. Grijeh je što ne vjeruje u mene, pravednost što odlazim kod su i više me ne vide, a osuda što je knjez ovoga svijeta osuđen. Ok, ja vidim. Sad face. Šta je Dundamir teo reći s tim? Ok, ovako. Ja ću vam to slikovito prikazati. Vrlo jasno, ova dva biblijska teksta je ključ za razumijevanje. Isus je sudac i nije sudac. Kako? U biti on je sudac ukoliko je došao i pokazao nam je što je istina, što je dobro i ukazao nam što je zlo. I on faktički kaže, gledajte ljudi, ja sam svjetlo svijeta, ja sam put istine i život. Ovo je taj put. Hoćeš? Kreni. Nećeš? Idi svojim putem. Ti donosiš sud na sebe onda. Ja sam vam rekao. Ja sam vam rekao. S jedne strane, Isus je osudio zlo i đavla. S druge strane je ukazao što je dobro i kaže, biraj. Zato u ovom tekstu on kaže, sud donosi na sebe. Je li Isus sudac? Jest, ukoliko je osudio zlo i đavla. A Isus nije sudac ukoliko on kaže, ja ću te sad strovaliti u paklu. Ne, on samo kaže, ti si samog sebe strovalio jer si izabrao taj put. Šta će se dogoditi na sudni dan? Pojavit će se on pred Isusom i Isus je rekao, Isus će reći, ovo si izabrao. I to je to. Ovo si ti izabrao.
Ako si mene izabrao, uđi u radosti. Ako nisi, idi svojim putem. Idi onim putem koji si ti izabrao. Je li Isus sudac? Je, ali u stvari nije. Isus nikoga ne osuđuje na smrtni u paklu, nego je donio kriterij da mi sami biramo. I zato čak mnogi ljudi koji su imali osobno iskustvo i mistično iskustvo, klinička smrt, mislim, ja se ograđujem oko toga, mislim, jer ono, uvijek to može biti neka mašta, a međutim, znate što je zanimljivo? Nekako svi govore iste stvari. Neki dan, čitam u 24 sata, ok, to nije neki izvor, ali čitam u 24 sata u SAD, neka mala sa 9 godina na selu, tamo negdje u Indijani, u Kentucky, tamo u Americi, pala je. E, i lice je se razredilo na pola. I mozak joj, ono, skoro ispao. Jedva su je spasili. I ima neurološki problema do dan danas. Međutim, spasilo se, ona je došla k sebi. Izgleda da je ona bila mrtva. I mala, mislim, znate kako je me uvjeren, znate zašto sam uvjeren što govori istinu? Jer djevojka od 9 godina ne bi znala neke stvari reći. Znate što ona rekla? Ona je rekla, prvo, vidjela sam neko svjetlo i sve mi je bilo jasno. I ona kaže da je bila pred Bogom i pitali su je, oj, ovo gdje me osvojila. Pitali, a kako si to znala? Ona kaže, mama, tamo se sve zna. Sve se zna tamo. Si mala je rekla baš upravo tako. Sve će biti obznanjeno. Misli, riječi i djela. I Isus neće reći, Isus neće se nječkati. Isus će, kažu neki, slika ogledalo, zrcalo. Gledaš sebe. Neki, mnogi ljudi svjedoče da vide svoj život kako prođe pokraj i tako. Mislim, ograđujem se oko tih osobnih objava, ali ima tu nešto. Ima tu nešto. Zanimljivo, diljem svijeta svi govore iste stvari oko toga. Neki govore tunel, neki govore veliko svjetlo, ali ono što je zanimljiv detalj, svi kažu da im je sve kao na dlanu. Sve je obznanjeno. I to je istina. I to se poklapa sa katekizmom što kaže. Vrlo, vrlo zanimljivo. Piše članak 1022. Dakle, samo su dva članka u katekizmu o pojedinačnom sudu. Vrlo kratko. Mislim, ja sam ovo koristio kao, znate, onaj gusti sok, staviš soku na, razređuješ vodom. Ok, ja sam uzeo dva članka i sad razređujem to. Ok, 1022 kaže ovako. Svaki čovjek već od časa smrti u posebnom sudu koji mu život stavlja u odnos prema Kristu. Dakle, koji mu život stavlja u odnos prema Kristu. Prima u svojoj besmrtnoj duši vječnu nagradu ili kaznu. Ili treba proći kroz čišćenja. Još jedna stvar koju sam zaboravio reći iz prispodobe. Bogataš kaže, ok, aj molim te pošalji Lazara i reci mu da kaže moje braći, ali onda Abraham kaže, ali ima pismo, Mojsije i proroke. Je, ali ako neko od mrtvi se vrati, sigurno će reći, ne. Neće, upravo da, neće vjerovati. Ovo je vrlo zanimljivo zato što Isus je uskrsno. Zadnje pravilo ove prispodobe, nema izlike. Isus je uskrsno. Nema izlike. Mene jako boli kad vidim naši ljudi, kako, evo, po forumima, mediji, kako ismijavaju crkvu Isusa Krista. Mislim, baš luda vremena. Znaš, luda vremena. Isus je uskrsno. I znate šta još? Ovo što je zanimljivo u ovoj prispodobi, imaju pismo. Zato ja sam rekao, ja se držim Biblije. Mene iskreno ne zanima ništa drugo, samo Biblija. Isus je to rekao, ja se držim Isusa. Ja se držim Isusa. A Isus je rekao, imaju Mojsiju, što znači zakon, imaju proroke. Drugim rečima, imaju Sveto pismo. Ok, put istina život Isus Krist. Okay. Samo ću ponoviti ovaj zadnji dio koji je jako važan. Narav tog suda će biti jednostavan, gdje Isus je već osudio zlo i đavla i odredio ovo je zlo, ovo je dobro, mi biramo. I taj pojedinačni sud, naš cijeli život će se staviti u odnos prema Isusu Kristu i sve će nam biti jasno. I zadnja rečenica iz ovog članka katekizma koje govori o tom sudu jest,
bit ćemo suđeni prema ljubavi. To je zadnja rečenica. Isus je apsolutna ljubav, koliko smo ljubili. Slušao sam jedno svjedočanstvo, s tim ću i zaključiti. Kaže jedan lik, ono, sanjuje i prolazi kroz jedno groblje i vidi, na primjer, Pero Perić, rođen 1929. Umro je 1999. Ali živio je 8 minuta. Ide dalje. Marija Marić, rođena 1941. Umrla 2010. Živila je 7 dana. Wow. Ide dalje. Taj, rođen 1950. Umro 2015. Živio 2 dana. I sad ovaj u snu imao anđela, vodiče, i kaže, šta je ovo? Kako ovaj rođen tada, umro tada, a tu piše da je živo samo 7 minuta. Šta je ovo? I kaže, ovaj vodič kaže, a vidiš, živili su, da, rođen tada, umro tada, međutim, onih 8 minuta, onih 7 minuta, onih 3 dana, koliko već, to je ono, to je zbroj koliko su živjeli, radili, činili, mislili, govorili u ljubavi. Wow. Don Damir Stojić, rođen 1973. Živio tjedan dana, nemam pojma. Ne znam. Ok. U svakom slučaju, ono, kad kažem iz ljubavi, u smislu, ono, baš iz ljubavi. Se nešto rekao, govorio, činio. To će biti taj kriterij. Ja gledam face, ono, o. Ko će se spaziti? Tako i Peter rekao, ali gospodine, ko će se spaziti? On kaže, čovjeku je nemoguće, jer ovo je nemoguće, ljudi moji, vjerujte mi, ali je Bogu sve moguće i milost. Ok, zato gledajte, sakramenti su prevažni. Ja bih sad sve ovo stavio u kontekst sakramenata. Šta se dogada na krštenje? Inkorporiran si u tijelu Kristovu i daj Bože da ostaneš inkorporiran u njegovo tijelo cijeli život. U slučaju da otpadneš, Isus nam je ostavio ispovjed. Šta je ispovjed? Smrtnim grijehom se odvajaš od Isusovog tijela. Ne daj Bože umrijet u tom stanju, zato mi to zovemo smrtni grijeh. Ispovjed te vraća. Šta je pričest? Daje ti snagu da ostaneš. Duhovnu snagu da ostaneš. Šta je krizma? Još snagu, 7 darova Duha Svetoga da ostaneš. Šta je brak? Mnogi bračni parovi možda neće vjerovati. Brak, vjerujte ili ne. Znate, ljudi kaže, koji je smisao brak? Joj, mi se volimo. Ovo mi je najgore. Najgori razlog da se ženiš. Kad mi neko to kaže, znaš šta? Ja kažem, izlazi, neću vas javljenče, ne mogu. Kažu, pa on će me usrećiti. Pitajte bilo koga u braku, je li to istina, okej? Okay, ja kažem, ako se ženiš da budeš sretan, nemoj se ženi, čoveč. Nemoj se ženi, molim te, nemoj se ženiti. Znate što je svrha braka, jest da tvoja žena, odnosno muž, da ti pomaže da dođeš u nebo. E, to je svrha braka. Ja znam da mnogi ljudi tak ne žive. Ali svrha braka da muž pomaže ženi da dođe u nebo i da žena, jer pomaže muž, da šepaju zajedno ovako do neba. To je svrha braka, čoveč. Ja znam da smo mi to pretvorili u nešto drugo, ali to je svrha braka. Da dođete zajedno, da si pomažete. Lakše je udvoje nego je sam. Ili nije? Ali Bog, Isus Krist je to zamislio da bude lakše. Čitajte Efežanima 5. Muž mora posvećivati svoju ženu. Pa da. Zašto imamo svećenički sakrament, sveti red? Da ja vas posvećujem. To je moj posao. Moj posao jest da ja vas posvećujem putem sakramenata i nauka. To radim sad. To radim sad na vjeronauku. To je moj posao. Da vama dajem, da vas vraćam natrag u tijelo Kristu. Zato kažu svećenike in persona Christi. Ja? I ovo mi je najdraži. Ej, najdraži mi je. Boleško pomazanje. E, kako je Bog milosredan. Znaš šta je boleško pomazanje? Za one mangupi koji su cijeli život čekali zadnji čas, 11. ura, imamo prispodobu o tome, 11. ura, ono, zove svećenika.
I ja ga u zadnji čas inkorporiram u Isovo tijelo. Zamisli kako je Bog milostan. Nekad mi to ide na živicu. Ono, neko, ti si bio cijeli život. Šta? Ono, neki kažu, nije fair, ja cijeli život ovako živim, on sad zadnji čas. Ok, ej, nemojte se s tim igrati, ok? A znači što ću reći? Bogu hvala što imamo taj sakramenat. Ja sam više puta ljude ispovjedio nakon 60 godina. U samrti sam ljude ispovjedao. Vidio sam milost. To je samo znak da je Bog milosrdan. Da u zadnjem času, ona prispodoba, 11. ura, onaj dođe prvi sat i ovaj doša kad je radni dan završio i ista plaća. I ovaj se buni, onaj koji doša prvu uru. Kaže, ej, čekaj, ja sam doša prvu uru, ovaj 11. ista plaća. I Isus kaže, neka, pa šta sad? Sti ljud, zašto ne ja milosrdan? I zato imamo taj sakramenat. Joj, bilo mi super. Jednom sam jednog partizana tako, ovaj starog Nobovca, na otoku jednom. Di Iso je kroz... Tražio sam da se odrekne komunizam, svega. E, znači, kako je žudio za ispovjed. I Bogu hvala. Znači, Bogu hvala, čovječe, umro u milosti. 11. ura. Zato nam je Isus ostavio taj sakramenat. Ja? Vidite kako su sakramenti super. Da, sakramenti su tu da budemo pritjelovljeni Isusu. Ja? Zato smo tu. Ok. Sljedeći tjedan. Nastavljamo. A to je... Ok. Umreš, to je bila prva tema, smrt. Druga tema, posljedni sud. To se sve odvija u sekundi. Ja sam 2 sata trošio na to sad. Ok, smrt, sud, ok, sad mi se otvara 3 teme. Prva tema je nebo. Oni koji su bili inkorporirani u času smrti i svog tijela, uđe u nebo. Wow, super. Ok, tema nakon toga, oni koji nisu, pakao. I govorit ću o pad anđela. Šta znači pad anđela? Ja? I treća tema, oni koji... dođu pred Isusom, inkorporirani su uz Isovo tijelo, ali malo švrljaju okolo. Znaš, čistilište. Bogu, ja sam tako srećan što čistilište postoji. Okay? Čistilište je inkubator. Okay? Beba kad se rodi još ne može disat. Ima neki ljudi koji ne mogu podnijeti Božju ljubav. Kad bi ušli u nebo s takvom stanjem, to bi potmanilo, ne bi mogli podnijeti. Zato moraju ići u inkubator da duhovna pluća malo se pročiste da mogu ući u nebo. Okay? Jer nekad je too much love, jel? Previše ljubavi. I neki ima ljudi koji ne mogu podnijeti toliko Božje ljubavi, pa moraju ući u duhovni inkubator, čišćenje. Okay? E, čistilište, to je vrlo zanimljiva tema. To će biti sljedeća 3 tema. Može se dogoditi da ću ja pretvoriti jednu temu u 2, jer o nebu i o paklu ima što god reći. To su najvažnije teme, pa ću možda to pretvoriti po 2. Okay, pogotovo pakao ima pad anđela i stanje u paklu. Okay, gledajte, ljudi, to je ružna tema, ali moramo o tome govoriti. Nekad sjaj sunce se nekad najbolje vidi po sjeni. Okay? Nekad se sjaj sunce najbolje vidi po sjeni. Sjena je tu pakao, sjaj sunce je Bog. I samo ću vas, kao na Vlakuša, neki teolozi kažu kako može postoji pakao, a Bog je ljubav. Neki teolozi kažu pakao je dokaz Božje ljubavi. Upravo je. I vidit ćete zašto.